su pripremajući ovaj festival do 15 dana prije ili mjesec dana prije čitali naslove i nisu znali što će biti, što neće biti. Vjerovali su u nas, vjerovali su da ima smisla to što rade i to što pripremaju. I sjajno su nam to pokazali sa sve četiri naše premijere. Hvala studentima koji se sa nama uče, koji sa nama imaju neke prve plaćene poslove, koji kupuju prve sladolede, ajmo to tako zamislite, od naših honorara. Ima je, to je jedna mala vojska mravi od oko, pa bar jedno 200 ljudi, izbrojat ćemo kad se punti izbroje na kraju, kad dođu ugovori za 8. mjesec, koji su od 6 ujutro pa do kasnih noćnih sati, do 2 ujutro na terenima, predani, naučili su sigurno puno i mislim da je taj jedan edukacijski nivo Splitskog ljeta prema radu studenata velika stvar i za kulturu Splita, ali za odgoj te naše mladosti koji sa nama rade vrlo, vrlo ozbiljne produkcijske poslove i rade ih stvarno na najbolji mogući način. Hvala umjetnicima. Po svim produkcijama koje smo mi imali, ali i našim gostujućima, vidjelo se da su radili sa punim srcem, da su stvarno dali ono što umjetnik treba dati, a to je cijeli svoj dan, 24 sata za taj nastup, za taj izlazak na scenu. Mislim da su rezultati više nego dovoljni da pokažu sa kojim srcem i sa kojom ljubavlju prema kazalištu su oni to pokazali. Ponovno rekord prošlogodišnji u broju gledatelja. Taj podvig je tim veći jer imamo najmanji udio gratisa nego ikada do sada. I to je smjer u kojem mislimo i dalje ići. I financijski je naravno to najbolji rezultat ikad, za 22% bolji nego prošle godine, što je rezultat nešto podizanja cijena karata na peristilu, ali i značajno manjeg broja gratis. Mislim da Splitsko ljeto treba ići u smjeru i ponovnog podizanja cijena karata, ali paralelno povećavanjem popusta za naše umirovljenike, da bi i za ostale socijalne kategorije u gradu, da bi njima Splitsko ljeto ostalo i bilo dostupno. Jer Splitsko ljeto je za građane Splita prvenstveno i u najvećem broju, a svi stranci su dobrodošli i mi ih rado vidimo, ima ih sve više, ali uvijek smo u fokusu na građanima Splita. Bila ili na probama ili se pripremala za predstavu. I to je jednostavno takva predanost koju je ona pokazala, siguran sam da su i mnogi drugi umjetnici, ako ne i svi koji su sudjelovali ovo ljeto, pokazali. I ta priprema umjetnika je nešto što, od čega sam se ja maknuo zadnjih godinu dana, ali nešto što je izuzetno stresno, izuzetno teško i nije ni malo jednostavno izaći na scenu i biti opušten kao da ste to lijevom rukom i usput napravili. Iza toga leži ogroman, ogroman, ogroman predani rad i zanemarivanje svega drugoga. Pa evo, koristim tu priliku da se na jednak način zahvalim i svim drugim umjetnicima koji su sudjelovali. Priče s trajekta. Ta ideja je takva da je se morala prihvatiti. Našli smo u startu odličan odnos sa Jadrolinijom, sa upravom Jadrolinije, sa plovnim područjem ovdje. Našli smo autorski tim koji je grizao do besvijesti, koji se pripremao u isto tim okolnostima neizvjesnosti, u bilo kakvim mogućim promjenama, naravno da niko normalan osim mene ne bi pristao raditi predstavu na trajektu. I da bi to prvo vjerojatno ispalo da se pojednostavne stvari, ali nismo za pojednostavljanje bili i mislim da smo zajednici vratili jednu prekrasnu, toplu predstavu, punu emocija koja nas dira i koja će nam ostati u trajnom sjećanju i koju smo i produkcijski mislili tako i produkcijski ćemo je izvesti tako da je možemo ponavljati. Ona je naša nekakva druga izdvojena scena, trajekt Oliver je u portu, uglavnom, ključno u toj predstavi je naš odnos sa pomorcima, naš odnos sa mornarima Jadrolinije i sa dva kapetana koji su bili divni prema našoj ekipi. Sudjelovali su u nečemu što apsolutno ne razumiju, ali su nam vjerovali da radimo nešto bitno i ta ljubav s kojom su oni svoje slobodno vrijeme davali kazalištu je nešto što i nas svi gura dalje. Dramski ansambl je sudjelovao u nečemu što je totalno van njihove komfort zone i pokazali su još jednom da su najbolji ansambl u državi.
dogodilo se to što se dogodilo, morali smo postupiti kako smo postupili i ovim putem još jednom izražavamo najdublju sućut obiteljima poginulim pomorcima sa posadi, sa broda Lastovo, svim zaposlenicima Jadrolinije, pogotovo pomorcima, ali i svim pomorcima. To je opasno zanimanje i još jednom je se nažalost to pokazalo. Intendant je rekao o maksimum i umjetničkom, međutim kada dođemo do maksimum umjetničkog, tek se onda postavlja pitanje novi maksimum umjetnički, tako da je tako dalje. Pa ovo Splitsko ljeto je bilo jubilarno i možda splitska javnost kulturna možda očekivala i možda širi, jači program, zahtjevni program, možda je ta javnost stranaca koji isto tako su bili dio tih događanja. Međutim, sve što je bilo prisutno, bilo je izuzetno kvalitetno izvedeno, tako da žiri je morao se odlučiti na jednu od tih odličnih izvedbi. Ipak se, kao što ste primili u svom ponuđenom izvješću, nagradu Judita za najbolje umjetničko stvorenje, žiri u sastavu koje ste već vidjeli i čuli, gospođa Ramljak Marija, odnosno Vesna Seufal-Jajić i ja, smo jednoglasno odlučili dodijeliti renominom hrvatskom bas-baritonu Marinu Mimici i kubanskom pianistu Marcosu Madrigalu. Dakle, oni su imali 10. kolovoza koncert, odnosno recital u galeriji umjetnina, koji je bio stvarno umjetnički najvećem mogućem dosjev koji se mogao doživjeti tamo, baš nič mjesta koji je bio i koji je to doživio, i mi iza toga stojimo. Repertuar tog koncerta je bio uglavnom romantizam do 20. stoljeća od vrhunskih ruskih, američkih i autora, skladatelja, majstora, tako da je to i bio uvjetno i zahtjevan program koji su na najviši mogući način mogli to iznijeti. Da. Pozdrav svima, pozdrav intendantu, pozdrav kolegama iz žirija, pozdrav Baći. Ovako, žiri dramskog programa u sastavu Vida Davidović, spisateljica i dramska spisateljica, je predsjednica žirija, Gerard Denegri, potpredsjednik žirija, i ja kao član žirija, koji naravno kao i u svim drugim poslovima predsjednik i potpredsjednik ne rade ništa, a onda pošalju članove da obrazlažu. Tako je mene dopalo. Mi smo odgledali sve predstave i mogu vam reći da su stvarno bile sve na vrlo visokom nivou, profesionalno odlično odrađene, izrežirane, odglumljene, ambijenti su svi bili dobri, pogođeni, publika vrlo zadovoljna i bio je vrlo težak zadatak odabrati nekog kome bi se dala Judita. Na kraju je naš izbor pao na ansambl predstave Zakon Zagore. Skoro pa jednoglasno, dakle većinom glasova, je dobio ansambl. Obrazloženje vam, mislim da nema smisla da ga čitam sad jer je napisano, ali to je predstava gdje se vidjelo koliko je malo potrebno da dobar režiser sa dobrim tekstom dobije toliku količinu glumaca da igraju ujednačeno i da se ne može niko izdvojiti, niti za nikoga ne možete reći da je loš. Naravno, u konkurenciji je bilo nekoliko glumaca, glumica, dosta dugo je trajao taj naš razgovor kome bi se trebala dati nagrada, ali nekako mislimo da je nagrada ansamblu GKM-a nekako najtočnija i najbolja. Svima, drago mi je da ste tu. Znači ovako, ja bih se željela kao prvo zahvaliti od srca cijelom ansamblu opere na predanom i profesionalnom radu tijekom cijelog ljeta. Imali smo jako teške uvjete, znači to se odnosi naravno na svih, i na balet i dramu i tehniku. Velika vrućina
Imali smo dosta problema sa virozama ovo ljeto, imali smo enormno bolesnih zaposlenika, znači ne pamtim da se to desilo u povijesti. Usprkos svemu tome, ljudi su ostali profesionalni, fokusirani, svak se baš poklonio do kraja ovaj put, tako da hvala od srca cijelom ansamblu. Zatim bih željela istaknuti da su sve izvedbe bile na izuzetno visokom nivou, kako je već rekao i gospodin Sučić. Što me jako veseli, jer sam sad tek kratko ravnateljica i smatram da smo postavili sada jedan visoki nivo i jedan dobar smjer kojim bi opera trebala ići i želim svakako zadržati ovaj nivo kvalitete u idućoj sezoni i dalje u našoj budućnosti. Zahvalila bi se naravno naša četiri dirigenta, maestrima koji su vodili ova velika četiri operna projekta, koji su nas onako suvereno i mirno kroz to sve proveli, naš ansambl. Ono što je vjerojatno